Okus, za mene je okus kralj kuhinje, definitivno. Kuhanje kao prehranjivanje me nikad nije interesiralo, nego sam se zaljubio u cijeli taj performans, večeravanje, umjeća večeravanja. Jer je najgore što možemo zamisliti je da nam gost kaže da mu je bilo dosadno. Uvijek sam u kuhinji, tu sam od jutra do mraka. Više sam u kuhinji nego što sam doma sa svojima. Svaka žlica je eksplozija okusa i ako automatski krenete uzeti drugu žlicu, da ste onda uspjeli.